s imenom predsjedništva SDA, zahvaljujem se na odzivu na nekakvu presu konferenciju, izvinjavam se i ja što kasnimo, evo, punih 25 minuta. Ja vas molim da uvažite ove razloge, sjednica predsjedništva je još uvijek u toku, čekali smo da usvojimo bar okvirno ovaj prijedlog mjera za pomoć privredi, postoje zapošljavanju, smanjenju javne potrošnje, unapređenju zdravstvene i socijalne zaštite. Gospodine, ja sam te mjere usvojene, one su još uvijek dorađuju, ja ću vam kazati neke elemente tih mjera nakon što iznesem ostale elemente vezane za današnju sjednicu predsjedništva. Te mjere će biti, imajući u vidu primjedbe koje su iznesene na sjednici predsjedništva, dorađene i bit će distribuirane putem medija. Dakle, predsjedništvo SDA je na današnjoj sjednici razmatralo aktivnu političku situaciju, posebno u svjetlu protesta građana koji se odvijaju u posljednjih mjesec dana. Od samog početka protesta predsjedništvo je pratilo situaciju, održalo je nekoliko sjednica kolegija, tri sjednice predsjedništva i sjednicu glavnog odbora SDA. Na današnjoj sjednici potvrđeni su svi dosadašnji stavovi stranke po ovom pitanju, te je usvojen prijedlog mjera za pomoć privredi, posticaj zapošljavanju, smanjenju javne potrošnje i unapređenje zdravstvene i socijalne zaštite. Predsjedništvo SDA je pozvalo građane iz Bosne i Hercegovine koji protestima iskazuju nezadovoljstvo da to prestanu učiniti blokadom saobraćajnica, jer su štete koje je Bosna i Hercegovina pretrpjela zbog toga evidentne, posebno one koje se odnose na privredne aktivnosti. Pozivamo ih da se protesti čine u skladu sa zakonom i na mjestima na kojima se neće ometati privredne aktivnosti i odvijanje svakodnevnog života građana. Tražimo od vlasti na svim nivoima da osiguraju ovakav način odvijanja protesta. Analizirajući sigurnosni aspekt protesta, predsjedništvo SDA je ponovo osudilo ispoljeno nasilje u kojem je ugrožena lična i imovinska sigurnost građana, zapaljene i oštećene zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, arhiv Bosne i Hercegovine, zgrade kantonalnih vlada i općina i povrijeđeni simboli ove zemlje. Tražimo odgovornost svih onih koji su to učinili, kao i odgovornost onih koji su bili dužni da to spriječe, a to nisu učinili. Više je nego očigledno da ukupan sistem sigurnosti nije djelovao kako treba. Predsjedništvo SDA je podržalo inicijativu kluba poslanika SDA u državnom parlamentu za smjenu ministra sigurnosti, kako iz moralnih razloga, tako i iz razloga nepoduzimanja mjera propisanih zakonima, kako bi se zaštitila lična imovinska sigurnost građana i državna imovina. Osim toga, zatraženo je utvrđivanje odgovornosti čelnih ljudi agencija za provođenje zakona. Predsjedništvo SDA smatra također da je nužno ponovo sagledati koordinaciju u djelovanju sigurnosnog sektora kako bi se ovakve i slične štete u budućnosti spriječile. Predsjedništvo SDA je zaključilo da vlada Federacije Bosne i Hercegovine radi nesmetanog odvijanja ukupnog života, a posebno isplata invalidnina, penzija, plaća i slično, treba očuvati kontinuitet u funkcioniranju. Kada su u pitanju kantonalne vlade, predsjedništvo je zaključilo da SDA ne treba predlagati mandatare za njihov sastav. U pogledu kantonalnih vlada također je zaključeno da će se pratiti razvoj događaja za svaku kantonalnu vladu, analizirat će se koji su kandidati ponuđeni, analizirat će se ustavna situacija u pojedinim kantonima, parlamentarna većina i u odnosu na ovo opće pravilo da SDA neće davati mandatara za sastav kantonalnih vlada, kantonalni odbori stranke i predsjedništvo stranke imaju pravo i mogućnost da zauzmu drugačiji stav. Kako u pogledu podrške nekom od predloženih kandidata, tako i ako budemo bili dakle u situaciji da radi funkcioniranja ukupnog sistema damo mandatara i u pogledu mandatara. Ali pravilo je da za kantonalne odbore, za kantonalne vlade, da SDA neće davati mandatara. U svakom slučaju, sve dok se to ne dogodi, dok se ne imenuju kantonalne vlade, mora se osigurati kontinuitet u djelovanju kantonalnih vlada u tehničkom mandatu. Život zbog ovoga, život građana, ne smije ispaštati. Vlast mora funkcionirati. Predsjedništvo SDA je posebno podvuklo da će u cilju operacionalizacije prijedloga mjera za pomoć privredi, posticaja zapošljavanju, smanjenja javne potrošnje i unapređenja zdravstvene i socijalne zaštite, formirati timove za pojedine oblasti koje će definirati konkretne izmjene propisa koje treba da rezultiraju provođenje mjera. SDA će tražiti partnere u institucijama za realizaciju mjera. Formirat će se komisija predsjedništva koja će nadgledati provođenje mjera od strane naših kadrova na svim nivoima. Ukoliko prijedlog SDA, dakle prijedlog mjera SDA, ne bude iz raznih razloga usvojen u institucijama,
Kadrovi SDA će sami poduzeti mjere štednje iz ovog programa tako što će sredstva predviđena mjerama uplaćivati u poseban fond za humanitarne potrebe. Predsjedništvo SDA na današnjoj sjednici pozdravilo inicijative kojima se promovira novi pristup Europske unije prema Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je najveća žrtva agresorskih ratova na Balkanu 1991-1995. Godina i zaslužila je poseban tretman po pitanju pristupa. Smatramo da se treba usvojiti i novi pristup, poseban pristup u pogledu integracije u NATO savez. Predsjedništvo SDA je, kako bi dakle država što prije postala članica NATO saveza. Predsjedništvo SDA je osudilo pokušaj vlasti Republike Srpske da se na entitetskom nivou usvoje izmjene zakona o prebivalištu i boravištu. Ovo je državno pitanje, svaki pokušaj entiteta u tom pravcu je antidejtonsko djelovanje. Nije moguće iz Daytona po principu jelovnika uzimati, na primjer, entitete, a zanemariti ili zanemarivati jednako bitan daytonski princip koji se odnosi na slobodu kretanja. Ovakav potez vlasti RS-a je pokušaj pritiska na državni nivo da se usvoje neprihvatljiva rješenja i direktno potkopava bezvizni režim. U pogledu ovih mjera, dakle dokumenta koji nosi naziv prijedlog mjera za pomoć privredi, poticaj zapošljavanju, smanjenje javne potrošnje i unapređenje zdravstvene i socijalne zaštite. Ovaj dokument, dakle prijedloga mjera koji je danas usvojen na sjednici predsjedništva, mnogi članovi predsjedništva su imali primjedbe, on je usvojen sa tim primjedbama, taj dokument se dakle doražio u skladu sa tim primjedbama i kao što sam kazao, on će biti dostavljen medijima, bit će javnost, najšira javnost upoznata sa prijedlogom tih mjera. Ja u ovom trenutku mogu da kažem da on ima nekoliko elemenata. Prvi element je da predsjedništvo SDA zahtijeva od tužilaštava i sudova da ubrzaju procesuiranje slučajeva korupcije, organiziranog kriminala i sumnjive privatizacije, te da se zahtijeva izvršenje revizije privatizacije. U set antikorupcijskih zakona ugraditi mehanizme ispitivanja porijekla imovine za sve, a prioritetno za imenovane i izabrane zvaničnike na svim nivoima vlasti te predsjednike političkih stranaka. Pod tri, smanjiti javnu potrošnju i uspostaviti kriterije za određivanje nivoa plata, drugih primanja i troškova u javnom sektoru kroz nekih 12 mjera, ja ću vam samo neke od tih mjera kazati. Vratit ću se dakle na ovo 3. 4. Uštede ostvarene prethodnim mjerama, dakle dio dobiti javnih preduzeća, te akumulirani višak prihoda nad razrednim agencijama, dakle potrebna izmjena zakona, usmjeriti u fond za potrebe zapošljavanja i socijalnu zaštitu. Pod 5. Poduzeti mjere koje bi pružile pomoć privredi, unapređenje, prodaju domaćih proizvoda i postakle nova zapošljavanja kroz opet nekih 12 konkretnih mjera koje su navedene u ovom prijedlogu mjera. Pod 6. Pokrenuti izmjenu odgovarajućih zakona u smislu obaveza da se u javnom sektoru prijem zaposlenika vrši isključivo pod konkursima. 7. Svim kadrovima SDA na svim nivoima vlasti dati zadatak da predano rade na realizaciji preporuka iz bijele knjige stranih investitora. Pod 8. Podići nivo zdravstvene zaštite kroz nekoliko mjera. Posebne su, na primjer, evo sad ću kazati, skratiti vrijeme čekanja na dijagnostičke pretrage i medicinske nalaze, osigurati svim građanima pravo na zdravstvenu zaštitu, zakonom regulisati nespojivost i razdvajanje rada zdravstvenih radnika u privatnim i državnim ustanovama. 9. Hitno izraditi socijalnu kartu građana, a kada je u pitanju ova treća mjera koja se odnosi na smanjenje javne potrošnje i uspostavljanje kriterija za određivanje nivoa plata, drugih primanja i troškova u javnom sektoru kroz nekoliko mjera, ja ću vam kazati dakle, da je predsjedništvo SDA usvojilo da se ukine predloži ukidanje takozvanog bijelog hleba na svim nivoima zakonodavne izvršne vlasti, da se ukinu nagrade za rad u komisijama izabranim imenovanim zvaničnicima i državnim službenicima na svim nivoima vlasti, osim za vanjske eksperte, da se smanji javna potrošnja do 30% u dijelu troškova za reprezentaciju, službena putovanja, službene telefone i slično, da se reducira broj savjetnika na svim nivoima za najmanje 50%, da se smanje plate u javnom sektoru i uspostave kriteriji za određivanje istih, a da se sve kreću u rasponu od 5 prosječnih plaća za članove predsjedništva do 2-3 prosječne plaće za načelnike općina, zavisno od broja stanovnika i broja zaposlenih po općinama. Dakle, maksimalna plaća u Bosni i Hercegovini u javnom sektoru, dakle, sa svim onim što to znači, dakle, to je sve ono što se financira iz budžeta i iz fondova, može biti maksimalno 5 prosječnih plaća.
Niko, i to su članovi predsjedništva, dakle niko ne može imati veću plaću, sve plaće moraju biti u skladu sa tom najvećom dakle, plaćom, one moraju biti dizajnirane u skladu s tom najvećom plaćom i naravno one moraju biti manje i to ide, kako je kazano ovdje u mjerama, do 2 do 3 plaće, prosječne plaće za načelnika općina, zavisno od veličine općine, zavisno od broja stanovnika i ostalih kriterija na osnovu kojih se formiraju plaće u administraciji. Evo ovo su u najkraćim crtama, ja sam naveo samo nekoliko ovih mjera iz ovog seta, ima tu dakle mjera smanjiti plaće direktorima javnih preduzeća, agencija, fondova i zavoda do nivoa 3,5 prosječne plaće u skladu sa platama u sektoru u kojem djeluju, smanjiti broj članova nadzornih i upravnih odbora, zabraniti nabavku novih službenih vozila do daljnjeg osim gdje je to neophodno policija, zdravstvo, vatrogasne službe, te ograničiti cijenu za nabavku novih vozila do visine 40.000 konvertibilnih maraka i tako dalje, i tako dalje. Dakle, da vam sada ne čitam sve ovo mjene, inače već predugo traje ovo moje uvodno izlaganje. Toliko, hvala. Ukoliko imate pitanje za gospodina Džaferovića, izvolite. Gospodine Džaferović, što ste to sve čekali? S tim mjerom, trebalo da se desi ovo što se dešava, ako da usvojite takvi mjer? Dakle, SDA je i do sada u svojoj aktivnosti, djelujući kao politička, parlamentarna politička stranka i dio vlasti, pa i onda kada smo bili opozicija, uvijek bila opredijeljena za primjenu ovih mjera. Tada su plaće koje su najinteresantnije za odgovor na vaše pitanje po srijedi. Ja ću vas samo podsjetiti da je plaća u državnom parlamentu, u člana državnog parlamenta 2001. godine, negdje tamo do maja mjeseca, bila 1500 maraka. Ta plaća će biti 1500 maraka sve do mandata 2002-2006. godina i onda se u mandatu 2003. godine dešava povećanje plaća nakon što je prethodni mandat vijeća ministara objedinio ministarski dodatak i plaću u plaću kako bi taj zbir se kao bijeli hljeb primao cijelu godinu dana. Ja ću vas podsjetiti da je to bila vlada alijanse. SDA je glasala protiv toga tada u parlamentu. Ja sam osobno glasao protiv, podnio ostavke i donosio unilateralne mjere sam za sebe kao član parlamenta. Kada su plaće 2008. godine, jer su sljedeći puta povećane u državnom parlamentu, na pitanju SDA je glasala protiv tog zakona. Mi nismo podržali taj zakon. Neki od članova parlamenta su također poduzimali mjere i odricali se paušala. Ja se slažem da je i SDA mogla da uradi više, ali korektno je kazati i ovo o čemu sam dakle, ja govorio, ovo je sada prijedlog mjera koji mi mislimo ozbiljno predložiti, mislimo istrajati ozbiljno da se on usvoji i mislimo ga ozbiljno realizirati. Do mjere da ako ne uspijemo iz raznih razloga, da smo sami spremni da ove mjere kao članovi stranke poštujemo. Jel imate još pitanja? Ako ne možemo da završavamo konferenciju. Hvala. Hvala.